Pozdrav svima i dobrodošli na slušalicu. Danas ću govoriti o ljubomori u partnerskim vezama. Ovo je jedna od do sada najzanimljivijih tema koje sam istraživala i ne znam postoji li tema u vezi partnerskih odnosa o kojoj postoji toliko oprečnih mišljenja. Dok jedni vjeruju da je mala doza ljubomore dobra za odnos i pokazatelj da nam je stalo do partnera, drugi vjeruju da je ona vrlo toksična za odnos. Ono što sam prvo naučila prilikom istraživanja ove teme je da zapravo nismo sigurni što je ljubomora točno. Kada govorimo o ljubomornom ponašanju, mi zapravo u isti koš trpamo ljubomoru, zavist i posesivnost. Najkraće rečeno, razlika je sljedeća. Zavist je kada želite imati nešto što vidite kod drugoga, a vi to nemate. Ljubomora je kad ne želite izgubiti nešto što vi imate, a posesivnost je polaganje prava na nešto što smatrate svojinom. E sad, postoji li normalna i pretjerana ljubomora i gdje povući granicu? Neka najopćenitija podjela ljubomore je na zdravu i nezdravu. Kako bismo shvatili što je zdrava ljubomora, prvo moramo znati što je ljubomora. A ljubomora je emocija. Kao što znamo, svaka je ljudska emocija pozitivna za ljude. Što je pozitivno kod ljubomore? Prema evolucijskoj teoriji, ljubomora je nastala sa svrhom očuvanja veze, odnosno zadržavanja partnera radi reprodukcije. Dakle, kao što znamo, svrha emocije je da pošalju neki signal našem tijelu ili našem umu. Tako je uloga ljubomore da nas upozori ukoliko je naša veza u opasnosti. E sada, ono što je problem u suvremenim vezama je to što je li naša veza u opasnosti ili nije, zapravo ovisi i o našim kognitivnim procesima. Odnosno, mi odlučujemo o tome smatramo li nešto prijetnjom za naš odnos ili ne. Da bismo to lakše razumjeli, možemo to usporediti sa stresom. Stres također ima pozitivnu ulogu za nas, a to je da nas upozori kada smo u opasnosti. Svima nam je dobro poznat primjer s lavom. Ukoliko vidimo lava, stres nam spašava život i nam daje snagu da brzo trčimo i pobjegnemo. S druge strane, mnogi ljudi danas imaju velike zdravstvene posljedice zbog stresa. Kako je to moguće? Ne vidimo lavove svuda oko sebe, ali mi percipiramo lava u šefu, u rokovima na poslu, u rokovima na fakultetu, u osobama koje nam se nasviđaju, u visokim računima. To su za nas sve lavovi. Dakle, to je ono kad kažemo da ovisi o kognitivnim procesima. Mi smo ti koji odlučujemo u čemu ćemo mi vidjeti lava. E jednako tako mi odlučujemo u čemu ćemo vidjeti prijetnju za naš odnos. Je li prijetnja baš svaka osoba suprotnog spola? Ili je prijetnja samo onda kada izravno vidimo da naš partner vrlo blisko komunicira s osobom suprotnog spola? I ne samo to, još je jedna razlika između zdrave i nezdrave ljubomore, a to je da kod zdrave dajemo mogućnost da nam se situacija objasni i spremni smo se povući ukoliko nam se daju dovoljno dobri dokazi. Naprimjer, u klubu smo i vidim kako moj partner grli neku djevojku koja je meni nepoznata. Tu se sada javlja ljubomora koja je kao emocija za mene pozitivna. Pali mi alarm u organizmu, nešto se događa što mi nije ugodno. Što ću tada napraviti? Odlazim do partnera i pitam da mi objasni situaciju. Ukoliko me on tada upozna sa svojom rođakinjom o kojoj mi je pričao i ja reagiram opuštajuće, prihvatim to kao istinu i nastavim se zabavljati, to je bila zdrava ljubomora koja je za mene pozitivna. Ukoliko ja tada krenem razmišljati kako je to sve izmišljotina, kako sam ga ulovila, kako sam cijelo vrijeme znala da se nešto događa sa strane, tada to već spada u nezdravu ljubomoru. Koji su to primjeri najčešći kada pričamo o ljubomori u partnerskim vezama? Jedan od najčešćih primjera je pregledavanje mobitela svog partnera. Ovo nije ljubomora i ljubomorno ponašanje, nego posesivnost, odnosno posesivno ponašanje. Što to znači? Posesivno ponašanje znači da ja polažem prava na nešto što smatram svojim. Iako ja svog dečka nazivam svojim, on zapravo ne pripada meni.
On je svoja osoba koja ima pravo na svoju privatnost. U današnje vrijeme okruženi smo i društvenim mrežama i tako smo povezani u zajednici da mi zapravo imamo vrlo malo prostora i vremena za privatnost. I ne samo to, nego su partnerske veze postale takve da mi u toj jednoj osobi pronalazimo i najboljeg prijatelja ili prijateljicu i partnera i osobu za cijeli život i zapravo toj osobi ne dajemo niti malo prostora samo za sebe. Ono što je tu vrlo loše za vezu je činjenica da je za zajedništvo i za održavanje strasti nužan osobni prostor, dakle pravo na privatnost. Zašto je nama toliko teško partneru dati pravo na njegovu privatnost? Zato što mi mislimo da ako ju on ima, da to znači da svakako nešto krije od nas. Dakle, mi svaku situaciju povezujemo sa samima sobom. Ako ideš sa prijateljima van bez mene, znači da ti nije dovoljno stalo do mene. Ne, ako ideš s prijateljima van, znači da ti treba malo muškog društva. Dakle, mi previše puta u vezi povezujemo neke stvari sa sobom koje realno i nisu povezane s nama. Drugi primjer gdje smatramo neko ponašanje ljubomornim je često nazivanje partnera kada nismo zajedno. To ponovno pogrešno nazivamo ljubomornim i opet spada u posesivno ponašanje. Stalna potreba za porukama i pozivima prema partneru koji se druži trenutno bez nas je zapravo provjeravanje svog partnera koji mu dajemo do znanja da mu ne vjerujemo i da ga nastojimo kontrolirati. Iza toga stoji izrazito nisko samopouzdanje i samopoštovanje te manjak povjerenja u svog partnera. Dakle, kada netko kaže da iza ljubomore stoji nisko samopoštovanje ili loša slika o sebi, zapravo vrlo često govori o posesivnosti. Sljedeća stvar koja se često povezuje uz ljubomoru je da je to znak da ti je stalo. Dakle, kao što sam prije navela, zdrava ljubomora se javlja u normalnim vezama i ona je zapravo osviještenost o činjenici da postoji neka mogućnost da izgubimo ovaj odnos koji želimo zadržati. No kako ćemo se mi sa tom činjenicom nositi ovisi o nama i zapravo predstavlja granicu između zdrave i nezdrave ljubomore. Zašto? Zato što ako sam ja svjesna da bih ja mogla izgubiti taj neki odnos do kojeg mi je stalo, onda ću se ja valjda potruditi da budem što bolja partnerica, da pamtim što mog partnera veseli, da se trudim da nam bude zanimljivo u vezi i slično. Dakle, potrudit ću se napraviti nešto da unaprijedim kvalitetu svog odnosa, a ne da ga gušim i da kontroliram svog, odnosno pokušavam kontrolirati svog partnera. E sad, kako se nositi s osjećajem ljubomore? Ukoliko primijetite da ste vrlo ljubomorna osoba, pitajte se jeste li stavili sva jaja u istu košaru, odnosno vidite li u samo toj jednoj osobi i jedinog prijatelja i partnera i prijateljicu i osobu za razgovor i osobu za ne znam što. Dakle, bilo bi vrlo važno da dozvolite partneru da živi i da diše malo i bez vas. Pokušajte se organizirati vrijeme neovisno o njemu. Zašto? Zato što osobe koje se teško nose s time da njihovi partneri imaju i druga društva u kojima partnerica možda nije, zapravo na neki način traže od svog partnera da im ispuni vrijeme, da im popuni dosadu. To je zapravo prebacivanje odgovornosti za kvalitetu vlastitog života na svog partnera. Vaš partner nije vaš odgajatelj koji vam treba organizirati aktivnosti tijekom dana. Dakle, on ima pravo zabaviti se, a da to u tom trenutku vas ne uključuje. Zašto? Zato što je odgovornost svake osobe samo na njoj. Ako sam ja osoba koja se ne znam sama zabaviti, koja ne zna kako organizirati dan, vrlo ću vjerojatno biti ljubomorna, a iza te ljubomore zapravo stoji puno više od tog jednog osjećaja. A to je zapravo nesposobnost da kreiram sama svoj život. Druga stvar s kojom si možete pomoći ukoliko osjećate ljubomoru je da si postavite pitanje: ok, ako sam svjesna ili svjestan da je moja veza možda pod prijetnjom,
Što ja sad najbolje mogu učiniti da ju sačuvam? Hoću li ju ja sačuvati ako stalno ispitujem svog partnera gdje je bio, s kim je bio, da mi točno nabroji koje su sve osobe bile u klubu ako ja nisam bila, da provjeravam tko je sve mom dečku na Instagramu lajkao slike pa onda provjeravam te cure, da ga emocionalno ucijenjem kad on ide s prijateljima negdje bez mene. Dakle, hoće li me to ponašanje dodatno povezati sa svojim partnerom? Ili će me udaljiti 3 svjetlosne godine od njega? Nekad mi cure, kad mi se jave u inbox s ovim problemom, napišu jednostavno si ne mogu pomoći, ne mogu se kontrolirati. Možeš, ali ne želiš. To je vrlo teško za čut, ali je istinito. Možeš se kontrolirati, ali si navikla ovako i lakše ti je njega krivit i vuć njega za rukav da ti organizira dan, vikend, život, nego sama sjesti razmisliti što je tebi važno i što bi sad napravila i kako bi živjela da njega nema. Jer ako mi živimo zadovoljno i sretno samo kad smo s tim partnerom, onda mi zapravo postajemo njegov priljepak, a tada veza pati. Nitko ne želi priljepak za sebe. A druga je situacija kako se nositi ako je vaš partner ljubomoran. Ako primijetite ljubomorno ili posesivno ponašanje kod svog partnera, onda je vrijeme za jedan otvoren razgovor. Ono što ga trebate pitati je što ga točno brine, u što točno sumnja, čega se točno boji. Što god da vam odgovori, na vama je da date dokaze da je u krivu i da time pokušate umanjiti njegove sumnje. Ali na vama nije odgovornost da vi rješavate nečije nisko samopouzdanje ili ispravljate lošu sliku o njemu. Vi možete dati svom partneru do znanja da u jednom dijelu dana ili tjedna imate potrebu za svojim vremenom i prostorom i da ćete se vratiti. I nakon što to obećate, zaista se i vratiti. Ono što vi još možete reći je da to nema nikakve veze s njima. Ali hoće li taj partner to povezati sa sobom ili ne, to ovisi samo o njemu, o njegovom samopouzdanju i njegovom samopoštovanju. Koliko god se vi voljeli i bili povezani, vaša odgovornost nije da ispravljate negativne misli svog partnera koji ima o sebi ili o svijetu. Najviše što možete dati svom partneru u tome je pružiti podršku, ali odgovornost za ispravljanje slike o sebi je na tom partneru koji osjeća posesivnost ili ljubomoru. I za kraj bih vas ostavila s nekoliko pitanja. Kakvu vezu ja vjerujem da zaslužujem? U kakvoj vezi želim živjeti? Želim li provesti ostatak života pokušavajući uspostaviti kontrolu nad svojim partnerom ili ću ipak odlučiti preuzeti odgovornost za vlastiti život u svoje ruke i od njega napraviti najbolje što mogu? Hvala vam što ste pratili još jedan podcast Slušalica i pratimo se dalje na Instagramu Slušalica blog. Do tada budite dobro i pazite na sebe.